Dobar dan svima, danas ću vam demonstrirati pokus koji se naziva izbijanje novčića. On se nalazi u knjizi 101 pokus na 16. stranici. Pokus je srednje zahtjevan za razumijevanje, vrlo je jednostavan za izvođenje i ne zahtijeva mnogo pribora. Od pribora nam je potrebno samo jedno ravnalo i dva jednaka novčića. Postupak je sljedeći. Postavimo jedan novčić na rub stola, pored njega postavimo ravnalo i drugi novčić postavimo na ravnalo. Sada trebamo naglim pokretom ruke u vodoravnome smjeru udariti ravnalo tako da se istodobno počnu kretati oba novčića. Ovako. Kako padaju novčići? Koji je novčić prije pao na pod? Koliko ste udaraca čuli? A znaš li da prvi novčić izvodi gibanje koje fizičari nazivaju horizontalni hitac, a da drugi novčić izvodi slobodni pad? A znaš li da je gibanje horizontalnog hica zapravo složeno gibanje zato što se sastoji od gibanja u horizontalnom i u vertikalnom smjeru? Zašto se to događa? Prvi novčić dobiva udarac i početnu brzinu u vodoravnome smjeru, a drugi novčić slobodno pada kada mu se izmakne podloga. Oba su novčića istodobno pala na pod zato što se čuje samo jedan udarac, a ne dva. To ilustrira načelo neovisnosti gibanja. A gdje je tu fizika? Načelo neovisnosti gibanja glasi: početna brzina u vodoravnome smjeru, odnosno horizontalni hitac, ne utječe na vertikalno gibanje tijela, odnosno na slobodni pad. Padaju li tijela iz iste točke, ali različitim putanjama, u istome će trenutku biti na jednakoj visini i imat će jednake brzine padanja.